Ljudi, dobar dan i dobrodošli u jedan novi horror naslov zvan Deluded Mind. Nedavno sam ga pronašao na Steamu, onda me još i developer osobno kontaktirao i dao mi kod za ovu igru, pa rekao ajde idemo napraviti jedan video. Inako je ljetna suša, pa nije da ima puno drugih velikih igara za pokriti. Deluded Mind, dakle novi horror, i po čemu je specifičan, pa vidjet ćemo, zaigrat ćemo ga i po putu ću zapravo pričati o nekim stvarima koje sam vidio na Steam stranici službenoj, a koje djeluju malo drugačije od ostalih horora. U ovoj priči vi ste FBI agent koji se ovako na početku odmah budi i pita se... Where the hell am I? Kako sam ovo dobro istempirao, a? Pita se gdje se ja to nalazim? Di sam? Šta se događa? Znači, FBI agent otet i nadrogiran. I nekakva halucinogena droga mu cijelo vrijeme muti razum. Supervisory special agent Mary Smith here. If you are listening to this message, we were successful in relaying our message to you. We have reason to believe that you are being held against your will, which is why we have a search unit out based on your last GPS coordinates. It is possible that your communicator signal is being blocked by a jammer. Please try... Fuck! I have to get out of here. Ok, dakle, zovemo se Agent Cattrall, FBI agent kojemu je nekakav kriminalac ubio kćer. On je njega tražio onda zajedno sa svojim partnerom, otišao uhititi tog čovjeka nekakvog i taj čovjek je njega i partnera drogirao i stavio ovdje, gdje god to ovdje bilo. Ovdje je mrtvo tijelo, na primjer, i sudoper da možeš oprati to mrtvo tijelo. Ili ruke nakon što si dirao mrtvo tijelo, nisam siguran. U svakom slučaju, ovaj dio sam već vidio, tako da znam da ovdje na poruci piše zapravo poruka o tog kriminalca koji nas je ovdje stavio i drogirao tom nekom halucinogenom drogom zbog koje će nam se početi priviđati razno razne stvačice. I potpisao se čovjek pristojno dole, kaže Kevin Range. Ne samo Kevin, ne samo Kev, Big K, ne nešto onako čudno, ne, ime i prezime, FBI agentu reci, kojem si ubio kćer? I u toj istoj poruci, ne znam ako ste stigli pročitati, vjerojatno niste, pauzirajte video da pročitate ako vas zanima, u toj istoj poruci objašnjavam, ovi prsti ovdje su od tvog partnera, tvog FBI partnera, on je tu negdje isto, samo prste nema, napravio sam mali smiley od njegovih prstiju, lik je znači monstrum. Uglavnom, igra se igra kao horror naslov, očito pun jumpscare-ova i strašnih situacija i još te ta droga, znaš, onako mutiti razum i halucinogene nekakve fantazije ti stvara, ali uglavnom je zagonetna igra. Znači moraš naći zagonetku, kako otvoriti vrata, kako riješiti neku zagonetku i što duže ti treba, to će te duže ta droga, to jest jače ta droga kažnjavat. Ne smiješ predugo rješavati zagonetke jer će te droga početi nekako, još ne znam, silovati ti razum. Je to zvučalo čudno, a to mi je prvo palo na pamet, šta ćeš. Uglavnom, ovaj dio sam već bio, ali tu sam negdje izašao van i rekao ne želim ovo vidjeti do kraja. Skužio sam da ovdje možeš trčati, ali ne možeš skakat. I ovdje je razgovor, ja mislim, između mene i mog partnera dok idemo u stan uhiti tog kriminalca koji nas je ovdje smjestio. Taj partner, ako se ne varam, zove se Robert. I onda, kroz ovu kascenicu, koja zapravo je samo hodanje po mostu uz nekakav voice acting u pozadini, očito, možete čuti kako je on nas to drogirao, kako nas je ulovio i smjestio ovdje. Shit, done for! Fuck! Šta? My head. Znači, kad dođeš blizu kraja ovog mosta, kad završi kas scena, igra te samo baci na pod. I počne loading, vidiš, do ovuda još nisam došao. Sad je ovo sve i meni nov teritorij. The hell was that? Gdje se sad budim? I have to find Robert. Roberta sad moram naći. Prvi zadatak mi je bio da pobjegnem iz te ustanove gdje god se nalazim sada. Moram naći Roberta, to je valjda taj moj neki partner. Best mental home of the year. Robert Smith, the QC president. Je moguće da se taj moj partner zove Robert Smith? Ovdje je ta prva poruka. Znači imam journal koji mogu otvoriti kad god stisnem tipku J na tipkovnici. Okej, ovo su malo neke scary ovako sličice. Ovo je ništa. Ovo mogu otvoriti. Dobar dan, ima koga, ja se ispričam ako smetam. Nema niko tu. Ok, nalazimo se uglavnom u psihijatrijskoj ustanovi, tako sve djeluje, eventualno maximum security psihijatrijskoj ustanovi za kriminalce, jer sve je tako prljavo i jako zaštićeno i sobe su katastrofa da ko zna kakve su ljude ovdje stavljali. Ok, mogu paliti vodu možda, ne mogu, dobro. Znači, treba bi istražiti sve ove prostorije. Ajoj, zašto bi ja sad ulazio unutra?
koji sam ja luđi, okej, okay, ovdje je potpuni mrak. Izađi van, brzo i zatvori vrata, daj. Joj, dobro. Znači, zašto je ovdje potpuni mrak, čovječe? Ove sobe se baš bojim, znači u ovoj igri nemaš lampu i ogromna je razlika. U većini igara imaš lampu. Okej, okay, šta je ovo? Dokument na kojem piše, Aisha, na šta, nije mi ugodno, nije mi ugodno, moram zatvoriti vrata za sobom jer neko iz one crne sobe će doći do mene i sleđe me udarit. Di mi je sad dokument, aha, moram ga u journal otvoriti. Šta je pisalo, I shall not lie, valjda 24 puta. Prebrojite, molim vas, možda sam pogodio, možda je točno 24, vjerojatno nije. Onda na sljedećoj stranici, ne znam kako ovo protumačiti, neko dijete se igralo sa kemijskom i nacrtalo sunce i kuće uništene, valjda. Okej, okay, čudno. I onda, please God, release me from this agony. I can no longer bear it. I need help. No one is helping me. Why is no one helping me? Please God, please, please, I want to get out of here. I'm not ill. I have been healed. They are hunting me. Znači, neko se žalio na to što se nalazi u ovoj ustanovi. Sviđa mi se kako je igra odlučila ne imati glazbu nikakvu. Znači, samo zvučni efekti i potpuna tišina. Šta je ovo? A, moram naći ključ za ova vrata. Okej, okay, bilo bi dobro. Ou, vidi ključ. To taj ključ. Je. Yeah. A, fora, okej. Okay. Inače, ova igra bi trebala imati nekakve random evente. Znači, svaki put kad igraš, neke stvari bi trebale biti drugačije smještene. Možda su upravo ključevi te stvari koje će biti drugačije smještene svaki put kad je igraš. To bi je trebalo učiniti svježom i zanimljivo svaki put kad je igraš. Ima li koga tu? Dobar dan. Ou! Da, ja se pitam stari, ja se pitam, ajmo zatvoriti vrata za sobom, biti pristojni građani. Okej, okay, ovdje... Šta? Where am I? Opet se on pita gdje je on, ovo je treći put da se lik to pita, je. A, novi loading. Vidiš, igra stalno ima loading između levela. Ko da je sve... Loading, je gotov loading, šta je ovo? Ou! Ja sam bez veze uzeo miš u ruku i mislio sam da još uvijek traje loading, ali tu zapravo postoji nešto. O! Je li ja trebam povećati brightness ili nešto, jer nema šanse da je lik napravio to da si u potpuno mračnoj sobi. Zatvorit ćemo vrata. Znači, ovo je bilo scary, ej. Ovo je stvarno bilo malo strašno, ej. Nalaziš se u potpuno mračnoj sobi. E, tako je, u onoj prvoj poruci naš prijatelj kriminalac Kevin, koji se lijepo pristojno potpisao imenom i prezimenom, nam je rekao da je Robert, naš partner, negdje u administraciji. Ovdje možeš nazvat nekoga možda, emergency telephone. Ej, jeste primijetili da je grafika full dobra? Znači ono, za nešto što košta 13 euro odmah pri launchu i za nešto što je napravio većinski jedan čovjek u Unreal Engineu, grafika skroz dobra. A on vi je to u poruku. A, zagonetka, jeli? Prvo, imaš cijevi. Drugo, imaš upitnike i nekakav tlocrt neke prostorije. Treće, kutije na nečemu za nosit kutije. I četiri, možda ista ova prostorija drugačije nešto napravljeno. A, ma nije ista prostorija. Neka druga prostorija sa nekim upitnicima novima. Okej, okay. 1, 2, 3, 4, razumijem. Je neko bio iza leđa, nije, dobro. Okej, okay. Čekaj malo, gdje piše administration ovdje? I što ova vrata ne mogu otvoriti uopće? Kako ih otvorim? Na nikoj način, jesu automatska, je tu neki senzor. Di je Robert? Robert je iza ovih vrata, znači to je administration. Ovo tu, building 7, building complex 3A. Nema nikoga, par nekakvih postera. Ok, znači moramo ići ovdje dalje. Tu se definitivno nešto događa. Custody, ovdje će biti neki kriminalci. Tu ih drže u tom custody-u, da. Aj joj, door blocked. Čuje se zvuk kad klikćem po vratima. Ok, dosta scary, zatvori vrata za sobom i bježi. Ima li tu koga? Dobar dan, halo. To je nešto na kompjuteru. Ovo mogu otvorit. Vrata za skviče. Security, ući unutra. Ok, malo je mračno, ali čini se da nema nikog. Šifra, kako ćemo utipkat šifru? Nikako, ne mogu interaktirati s ničim. I super setup, by the way, 3 ekrana ovdje, 2 ovdje. Taj security u ovom... u ovom asilumu. Ludnici ovoj je bio dosta dobar. Čini se, imali su naprednu opremu. Halo? Ne, nikog, ej. Ovo je stvarno labirint.
Ja nemam pojma di sam više. Aha! Nije, ovo sve u redu, nije se počelo ponavljati. 1, 2, 3... ne, čekaj, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Klik! Kako nije? Ne mogu vjerovati. Mislio sam baš da ću probiti šifru. Jel moguće da je šifra negdje zapisana u onim journal dokumentima? Koji vrag je ovo, a? Šta mislite? By the way, mogu cijelo vrijeme vidjeti cijelo tijelo čovjeka, što je super, to volim u FPS-ovima. Odnosno, ne toliko u FPS-ovima, baš pucačinama, za te igre me nije briga, vidim li noge ili ne. Više ovakvim horror igrama i drugim avanturističkim igrama iz prvog lica, mislim da to pomaže doživjeti bolje lika s kojim upravljaš. Šta je ona sjena tamo? E, dosta je strašnih stvari ovdje, sjene dobro funkcioniraju. Ta sjena je samo neki madrac. Okej, okay. Ovdje imam nešto za pročitat. Okej, okay, da vidimo. Uf, dosta veliki email. After applying the tetos liquid to the patient, Ryan Farrow, for 1 week, the following side effects occurred. Okay, no further side effects are known. Okay, please stop using the tetos liquid. Ja sam vjerojatno zaražen tom tetos tekućinom nekakvom. I vjerojatno mi zbog toga nije dobro. Ovdje je broj 5. Na one kutiji je broj neki, znači nije za interaktirat, nego neki broj samo loše napisan, to bi bila dvojka, a, ili 8. Okej, okay. Sad bi se trebao referencirat prema vjerojatno ovome. Da, imaš 2, jer... ali tamo je 5 bilo prilično sigurno. Je ono petica, šta je ono na zidu? A šta, znam, meni baca na 5. Mislim da sam našao prostoriju sa one slike. Vidiš, tu su isto nekakvi znakovi. Šta to znači? Zatvori vrata da neko ne upadne dok mi razmišljamo. Znači, odem ovdje na drawings, to je ta prostorija, definitivno. Znači, negdje sam već vidio ove cijevi, sad sam ušao i ovu prostoriju, to je znači WC, očito nekakav, i tu su znači znakovi, upitnici. E, pa nisu više upitnici, tu je O. Ovdje nije ništa, okej, okay, to je super, super vijesti, dobro, ništa. E, naš šta? Našao sam ga, ovo nije O, ovo je 0. Na onom paketu tamo je broj 2 i ovo tu je, znači, druga znamenka u šifri za ona jedna vrata je 0. Prva znamenka, još je ne znam, idem prva to naći, znači pokraj ovih cijevi ili nekih drugih cijevi, evo ga! 3. Znači ide 3, pa 0, ok, i onda na ovim kutijama je bila dvojka, i onda petica. Šta sam rekao, 3, jer znam da sam ovdje u ćelijama, ovdje u ovoj ćeliji vidio broj 5, ovdje na kutijama sam vidio 2, ovdje sam vidio 0, i ovdje sam sad vidio 3, znači 3, 0, 2, 5. Ajmo probat. Joj, kako sam uzbuđen, vidi kako trčim, idemo otvoriti ta vrata, ne mogu više. Malo sam se uzbudio previše. Ne smiješ puno sprintat u ovoj igri. Imaju ovaj, jeli, stamina meter nekakav i sad moramo polako ići. Evo ga, tu smo. Zaboravio sam. 3, 0, 2, 5. Vidi, uspjelo je! dobro je, upalilo je. Skužili smo veliku zagonetku. I sad će nas nešto ubit možda. Okej. Okay. Ovdje je Special Patients Unit. Ovdje je posebna ćelija. Dobro, ovo je napušteno, ovdje niko ne bi trebao biti. Tamo je neki paket koji bi trebao provjeriti. Ovdje ništa, ovdje je lift nekakav, tako barem djeluje. Ko je kucao? Ajme, neko je kucao. Joj, zatvori ta vrata, ne da mi se nigdje ići. O, je tu neko bio sad... Je neko iza ovih mutnih vrata? Ajme, neko je kucao totalno, ej. Lagano se čuo zvuk kucanja. Dobar horor je lik napravio. Ovaj jedan developer koji radi ovu igru bez ikakve glazbe. Bez puno zvučnih efekata. Ali dobro postavljenih, onih koji jesu postavljeni. Jako učinkovito me prepada čovjek. Dear Mr. Heath, I am delighted to tell you that our research department has successfully developed the Tetos liquid. Okay. Taj neki tetus liquid je nešto što je mene, ja mislim, ovdje isto
Da, da, ovdje su svi to potpisali. No further food shall be... Oh, okay. Okay, okay. Znači, taj tetos je nekakav... Ha, otrov, valjda. Halucinogena droga. Nešto takvo. I to se razvijalo u ovoj instituciji. Halo, dobar dan. Nema nikoga, sve u redu. Ajme, meni što je ovo sve tiho je. Moraš puno čitati ovdje. Three people, three monsters, repeatedly every 5 minutes. Okej, okay. Dali su mu neke anxiety tablete. Tu je bio neki lik uglavnom koji je vikao neke ružne, čudne stvari. Dosta u ovoj igri izgleda jednolično. Znači, dosta toga izgleda isto. Sve ove prostorice i sve to. Ali ipak te drži zainteresiranim za dalje. Čisto zbog ovakvih porukica cijelo vrijeme i polakog otkrivanja priče. Sad sam se izgubio, ovdje trebam dalje ići, jel da? Da, da, ovdje nisam bio. Čujete kucanje? A to nije... To nije kucanje, to je moje srce. O! Dobar dan. Što je ovdje mračno, ej. Ajme meni. Oj, oj. Mislim sam nešto će me prepast kad uđem unutra, ali ništa za sad. Okej, okay, ne mogu na ovo ništa klikat, tako da idemo dalje. Ali iz nekog razloga kucam u srce kada prođe pokraj ovog prozora, koji je mutan, hoće opet? Neće, dobro. Ej, sam mi se već znoj počeo cijeti šela, najozbiljnije vam govorim. Znam da ovo možda ne djeluje tako scary, ali apsolutno nemam pojma šta je ova igra uopće, šta se dogodit može. I to je čini malo dodatno strašno. Ej, čekaj malo. Ovdje nisam bio, a, nova i nova lokacija, budući da koriste stalno iste esete, znači stalno iste krevete, iste tipove vrata, slično izgledaju hodnici, malo se lako izgubiti u ovoj igri, pa to se meni sad dogodilo. Opa, ova vrata se daje otvoriti. A, evo nas negdje napokon. Ok, neko je bio na porno stranici, idemo na Exus, idemo na Live, ne mogu ništa kliknut, nažalost, nažalost, možda mogu mišem kontrolirati tipkovnicom nešto, ne, ne, ništa, a dobro. A, ima ovdje nečega za pročitat, kaže, we have equipped the security door locking system with a retinal scanner, to me zanima, kako otvoriti ona vrata. Insert your chip card, enter your personal password, look into the camera lens with your right eye and wait 3 seconds, ok. Chip card nemam, ne znam kako unijeti personal password i ne znam gdje je kamera. To ćemo sad riješiti, nije problem. tu je key card i ovdje je mala leća, znači od kamere. Sve što trebam je nabaviti key card koji nemam. I onda ću moći ovdje skenirati svoje oko, ubaciti oko u bazu podataka i tako otvoriti ona vrata. Ali, mislim da je ovdje dead end, da ja više tu ne mogu ništa. Kako naći sad key card? Di je to? Vidio! Keycard je pokraj one prostorije gdje mi srce kuca ubrzano kad dođem odmah na radijatoru, aj joj, sad se u ovom labirintu više ne znam vratit nazad. Možda i znam, čekaj, čekaj, idem dobro, ovuda treba. Onda sam tu bio i to je to, to je to, keycard ovdje. Okej. Stvarno? Što moram šifru ukucat? Možda je ona ista kojom sam ušao kroz vrata, 3025. Ne, ne. Da, to nije, to nije. Sad malo čitam poruke i ovo mi je čudno. Piše 3, 3, 5 i 2 i onda riječ backwards za duše, isto velikim slovima. Je to to možda? 3, 3, 5, 2. Ne znam zašto bi bila, ali... Ne, ne, to nema smisla. Rekao moram probat. Ajme, ovo je upalilo, Znate koliko sam tražio tu šifru i cijelo vrijeme je bila tu pred nosom. Znači, u jednom od ovih dokumenata je pisalo da je on vikao 3, 3, 5, 2, backwards. Backwards sam ignorirao, trebalo je to biti 2, 5, 3, 3 i to je zapravo šifra. Sad će mi to skenirat oči. Valjda. Wow! A dobro, ovo je baš onaj generični glas smijanja, znači nije loading, nego ja mogu hodat. Malo se bojim hodat. Idem prema svjetlu.
Evo ga flashlight. Aha, sve se nešto promijenilo. Okej, ovo je sad stvarno jezivo. Prošli put, kad nije bilo svjetla, je bilo dosta strašno također, jer si baš bio u nekim, mračnim prostorijama. Okej, šta je ovo tu? Dobro. Okej, ovo nije bilo tu prije. I ovo je nestalo, naravno, okej. Otkud ovaj konjić, moram ga zajahat. Dobar dan, konjić, kako je? Okej, nastavimo normalno igrat, samo malo. Tu je isto neki konjić. Šta je s tim stvarima, je? Okej, idemo dalje. Ovo nije bilo na podu prije. Opet nešto za djecu. Koji vrag se događa sa mnom? Okej, medvjedić. Ogromna kockica. Jezivi zvukovi. Palo na dvojku, nije dobro. Bolje šestica. Tu je nešto. Okej, ovo tu je jedna od onih... ne znam kako se zovu, Voodoo Dolls, to. Ima neko iza leđa, je. Još što ne volim čitati ove stvari, uvijek mislim da će mi neko doći iza leđa i ubit me. Therapy status, the patient complains of ono, brain structures, Carl... Da, cardboard box, svuda sam vidio te neke kartonske kutije na kojima piše Carl, posvuda su. Valjda je ovo bitna neka poruka, ali ja ne smijem sad to sve čitat jer... Vi gledate, pa nećemo čitat sad stvari, želimo vidjeti malo igre. Pročitat ćemo kasnije, kad skužimo da ima potrebe za time. Ima koga? Dobar dan, nema nikog. Okej, ima li ovdje koga? Ovdje ću morat naći ključ, okej. Tu nema nikog isto, ali ovo nije bilo otvoreno prije. Da, ne, ovdje sam bio već. Tu sam mogao ići. Sad bi trebao ići tamo gdje su prije bila blokirana vrata. A ovdje nisu bila blokirana vrata, okej. Nalazimo se znači na istom levelu više manje. Ali je ipak malo drugačija situacija. Znači, zašli smo od ovuda. Okej, i sada ovdje. I onda ovdje. I onda ovdje. I ne mogu se nigdje više vratiti. I sad sam umoran. Super! Ej! Tu se čuje... vidi ga, ključ! Joj, znači imaš mali hint sustav sa tim heartbeatom. Kada ti kuca srce, onda znaš da si na dobroj lokaciji. Sad samo da nađemo ona zaključena vrata, to su ova, jel da? I evo ga, otključena su, ide nam dobro, čovječ. Ali zeznuta je igra, znaš, ko neki labirint. Okej, ovdje će biti nešto. Dobar dan, ti nisi strašan uopće, nemoj mi tako prepadat, nemoj mi tako gledat, ops. Si još to tu, jesi tu još uvijek, jesi. Uvijek šta je? Kako će me napast sad, 100%. E, ovo je tek labirint. Idemo nazad do naših prijatelja, dobar dan, si još tu, jesi. Okej, smiri se, gluposti, prestani raditi, igramo ozbiljnu horror igru. Opa, šta je sad? Bring Dolly his xylophone. Okej, i to će otvoriti ova vrata. Mislim da je ovo Dolly. Dolly je bliže nego... Dolly nije bio ovdje. Dolly je bio ovdje, razumijete? Ja mislim da je bio do ovdje. Da se sam pomaknuo malo. Si bio dobar, Dolly? Ajme, Dolly je žive, znam da je. Ajme, meni ova igra je. Okej, xylophone, negdje ćemo naći valjda i nekako ga moramo donijeti, ne znam. U svakom slučaju, mislim da je to za ovaj video. Znači, ako želite vidjeti još iz Deluded Minda, javite mi u komentarima, vidjet ćemo. Ja sam htio napraviti samo jedan video komentar da malo pokrijemo jednu novu horror igru, indie horror na Steamu. Popularne su te horror igre na Steamu koje traju kratko, ali onako zanimljive su, jeftine i ljudi ih vole kupiti, bude to okej. I Deluded Mind je jedna novija takva. Izgleda dobro za igru svog cijenog ranga, svakako. Ponavlja neke esete stalno, znači svako toliko ćete vidjeti radijator, ovu stvar ovdje, umivaonik i tako nešto. Radijatori su posvuda, iako to nema smisla, znači u ovom malom hodniku jedan radijator je i previše, ovdje su tri komada, ali opet može se to možda opravdati time što se cijela igra odvija u umu, poremećenom, nadrogiranom umu našeg FBI agenta, tako da developer ima barem tu izliku, ali
mislim da je samo bio malo ljen sa assetima u ovoj igri. Osim toga, cijelo vrijeme isti zidovi i sve te neke lijepe stvari, ali sa tim svojim ograničenim sredstvima, jer opet ovo je napravio samo jedan čovjek, jedan developer, on je uspio napraviti ovdje jedno stvarno zastrašujuće jezivo iskustvo koje sam ja s guštom igrao sad, skoro sat vremena sad, dobro, dosta manje od sat vremena realno, još kad skratim ovaj video, vama će to biti vjerojatno nekih 20 minuta, ali u svom slučaju, zanimljivo je, tjeralo me da igram dalje, pa ono, ej, provjerite ovu igru, ako vam je već 13 eura puno za jedan ovakav naslov, provjerite, opa šta je ovo, ovo mogu pokupiti, ok, to je Xylophone, a ne mogu sad ostaviti na cjedilu, moramo to sad riješiti, ajde, nećemo sad završiti video, i kasnije ćemo ga završiti, samo da se ja sjetim di ja idem uopće. Di ona treba ići? A, da, prođem kroz ova vrata i onda je ovo sve nešto, jel da, ta vrata sam otvorio, ok, ej, Dolly, ti nisi Dolly, imam tvoj Xylophone, ej, jesi tu? Ne, nisam ja, nije Dolly, ono nije Dolly. Okej, barem smo to naučili, a i video je došao kraju, tako da hvala na gledanju. Ja vi tako želite vidjeti još uskoro novi video i na našem kanalu. Pratite HCLHR za vijesti, znate već sve te stvari. Lijep pozdrav, vidimo se drugi put, ćao, bao, bok.